Predsjedniče, ne morate da brinete, ubijeđen sam da mi vjerujete da ćemo i to obećanje ispuniti kao što smo sva dosadašnja obećanja ispunili. Već je ovdje rečeno i precizirano, 4. će se održati gradska skupština, donijeti odluka o održavanju konsultativnog referenduma. Vi ćete kazati kako želite da izgleda vaša opština, a DPS će garantovati da će vaša demokratska volja biti ispoštovana.